Gayhead, gejeve, biseksualne, trans i interspolne i queer osobe. Koje nisu mogle biti ovde svjesni činjenice da bi bili tu da živimo u slobodnijem društvu. Prije 2 godine je održana prva BH Povorka ponosa, gdje smo kroz našu vidljivost pokazali da smo borbeni, hrabri, prkosni i ponosni. Svjesni diskriminacije, nasilja i govora mržnje koji postoji prema nama, pružamo otpor i jasno poručujemo da je dosta! Nakon 2 godine, evo nas ovdje ponovo, ali ovaj put u pandemiji. U pandemiji koja je pogodila cijeli svijet. Ali kada govorimo o LGBTIQ osobama, ova pandemija donijela je još više nasilja, još više govora mržnje. Donijela je još nesigurnosti u javnom prostoru, u pandemiju u kojoj nemamo povjerenja u zdravstvene institucije. U pandemiji gdje smo među svoja 4 zida. U kojima i dalje nismo sigurni, jer često bivamo žrtve porodičnog nasilja. Moj život su često ta 4 zida. Društvo je oduvijek mislilo da mogu voljeti, školovati se, raditi, te da mogu postojati među 4 zida. Došlo je vrijeme da kažem dosta! Te da glasno i jasno govorim o problemima sa kojima se suočavam. Da govorim o problemima sa kojima se ne suočavam samo ja, već i cijela LGBTQ zajednica. Niko nije rođen da živi u okovima zidova. I 2 godine nakon prve povorke ponosa, ja se i dalje suočavam sa ozbiljnom diskriminacijom koja dolazi od društva, ali od institucija. U obrazovnim institucijama, ali i kod kuće, uvijek su me učili da ne trebam biti vidljiv, da trebam skrivati svoj identitet. Danas ću odlučno i čvrsto biti vidljiv i ponosan na ono što jesam, ponosan na sebe. Ponosan na sebe jer sam gej muškarac. Danas smo odlučno i čvrsto vidljivi i ponosni na ono što jesmo. Lesbejke, gejevi, biseksualne, trans i interspolne osobe. U zdravstvenim institucijama sam se nerijetko susretao sa govorom mržnje i nasiljem, svaki put kada bi shvatili moju seksualnu orijentaciju. Nerijetko sam se susretao sa zdravstvenim osobljem koje mi je govorilo da sam bolestan i da time što sam gej tražim probleme. Danas ovdje pred vama jasno i glasno poručujem da ne pristajem na ovakav tretman i na ovakvo nasilje. Tokom pandemije sam izbjegavao javne zdravstvene institucije. Često sam išao u privatne, iako nisam imao dovoljno novca za njih. S druge strane, u potrazi za poslom, ali i na radnom mjestu, često sam doživljavao mobbing. Pa je pronalazak posla dodatno otežan. Kafići, klubovi, kina, pozorišta te druga javna mjesta za mene su samo prividno jednako dostupna. Jer samim ulaskom u određeni kafić rizikujem. Rizikujem da budem izložen fizičkom i psihičkom nasilju. Samo zato jer postojim, samo zato jer sam autentičan, samo zato jer volim. Toliko propuštenih kafa sa prijateljima i prijateljicama, filmova, zabava, pozorišnih predstava. Zbog toga jer me društvo tjera da mi život bude 4 zida. Ali neću više da propuštam život! Probleme koje sam naveo su problemi svi LGBTQ osoba. Problemi su svakodnevni, važno je javno govoriti. Dok trenutno ovo pričam, siguran sam da neka LGBTQ osoba trenutno doživljava neku vrstu diskriminacije ili nasilja. Povorkom ponosa, ponosno ustajemo protiv ovog nasilja i diskriminacije.
Povorkom ponosa stvaramo društvo i prostor u kom ćemo svi i sve moći slobodno šetati ulicama. Ne samo danas, već i svaki drugi dan.